Hrvatska počinje od kad smo mi preuzeli vlast. Ovo neki početak monopolizacije, patriotizma, domoljublja od strane HDZ-a. Kad bi ja sad napravio, dakle ne kad je datum, nego kad bi napravili anketu ili kad bi vas pitao šta za vas znači dan državnosti, šta stoji iza toga. Dakle, ako kažemo Božić, aha, to je rođenje Isusa Krista. Ali šta je dan državnosti? Dakle, da li je to kad je nastala država? Ne znam, dobro pitanje zapravo. I sad, zašto to govorim? Ako je to, neko podrazumijeva da je tog trenutka Hrvatska postala država. Nije. Dakle, to je 35. i 90. godine. Hrvatska je po ustavu iz Jugoslavije je država. U socijalizmu je država, kao i svaka druga. Sa himnom lijepom našom. By the way, dakle, nijedna druga republika u Jugoslaviji nije imala pravo na svoju himnu osim Hrvatske. Toliko kad mi govorimo da su Hrvati bili uvijek u tamnici naroda. Dakle, 35.90. godine Hrvatska ne postaje država. Hrvatska je bila po ustavu država i do tada. On će reći, da, ali nije bila neovisna. Ali Hrvatska ni 35.90. godine ne postaje neovisna. Hrvatska je još uvijek u sastavu SFRJ, čak Božićni ustav u 12. mjesecu 90. godine, kojeg donosi taj sabor iz 35. u završnom članu tog ustava piše Hrvatska ostaje u sastavu Socijalističke federativne republike Jugoslavije do nekih drugih dogovora. Ne samo to, godinu dana kasnije, dakle u ljeto 91. ne da Jugoslavija postoji, ne da je Hrvatska u Jugoslaviji, nego je predsjednik Jugoslavije HDZ-ovac i čovjek iz Hrvatske Stipe Mesić. I sad onda ja pitam, znači, nismo postali država jer smo već bili, nismo postali neovisna država, još smo uvijek u sastavu Jugoslavije, pa po čemu smo onda to postali? On kažu, pa imali smo prvi sabor. Pa dobro, to je važna stvar. Naravno. Dan sabora. Dan sabora. Kada će biti neki datum, neki praznik, to bi trebalo biti stvar dogovora. Pa mislim, mi znamo već stotinama godina da se Isus nije rodio 24.12. u ponoć. Pa su se dogovorili i rekli Božić je tada i okej. Uskrs je tada i okej. Tako i ovdje. Nije stvar u tome da mi sad ulazimo u definiranje nekog pojma, ali stvar je ovdje što je u stvari se svima čini, ne svima, meni se čini, da je u stvari ovo neki početak monopolizacije, patriotizma, domoljublja od strane HDZ-a. Hrvatska počinje od kad smo mi preuzeli vlast. 35. sabor, mi smo većina. S nama počinje sve. Umjesto da je tada, kad se taj sabor sastao, da su pozvani predstavnici drugih stranaka i rekli, ajmo vidite, dakle, da li će to biti u povijesti neki događaj iz, ne znam, srednjeg vijeka, iz vremena Domagoja, Tomislava, Branimira, nije bitno sad, ili iz Bana Jelačića, kad je, ne znam, ovo ili ono. Nego on rekao, ne, bit će dan državnosti je kada smo mi pobijedili na izborima.